stagnați. Frico este do sad niste preplatili, imate priliku. Pretplatite se na naš kanal i pogledajte naše pozitivne videe. Pozdrav. Pozdrav. Isus i Marija, dobrodošli u naš novi video. Danas govorim o Uskrsu. Govorimo o Uskrsu, da. Uskrs, Hrvatska, dobro. Uskrs, Uskrs ili Vazam ili Vuzem. Ili latinski Domenica in Resurrectione Domini, nedelja Uskrsnuća Gospodinova, najstariji i najveći kršćanski blagdan, spomen Kristova Uskrsnuća, temelja kršćanske vjere. U ranokršćansko doba slavio se svake nedelje. Od sredine drugog stoljeća počelo se Kristovo Uskrsnuće slaviti jedanput godišnje, ali je taj datum slavljenja bio predmetom teških razmirica. Tradicija maloazijskih crkava drugog stoljeća bila je za 14. dan mjeseca Nisana, dan židovske Pashe, odnosno prema evanđeljima Isusove smrti Pasha raspeća. Rimska tradicija bila je za nedelju nakon toga datuma Pasha Uskrsnuća. Izračunavanje je bilo otežano time što se židovska lunarna godina nije podudarala sa građanskom solarnom godinom. Razmimoilaženja su razriješena na ekumenskom koncilu u Niceji 325. Određeno je da se Uskrs slavi u nedjelju nakon prvog punog mjeseca Uštapa, između 21.3. i 25.4. koje će točno izračunati astronomi u Aleksandriji. U srednjem vijeku nastale su mnogobrojne tablice za izračunavanje uskrsnog datuma, pri čem se koristilo takozvani broj epakte ili nedeljno slovo. Već su najranije kršćanske zajednice po uzoru na paskalno bogoslužje provodile uskrsnu noć u bdjenju, čitanju biblijskih tekstova i molitvama u očekivanju ponovnog dolaska gospodnjega. Od 3. stoljeća zaživjela je praksa krštenja katekumena uskrsnog noći. U uskrsnoj noći. Od 4. stoljeća Uskrs se slavi 3 dana. Počinje sa večerom gospodnjom na veliki četvrtak, preko velikog petka i velike subote, a završava uskrsnim vesperama. Vrhunac slavlja čini bdjenje noći uoči Uskrsa. Priprema za Uskrs je 40 dnevnih post, što počinje na pepelnicu kao vremenom sjećanja na krsna obećanja. Kod odraslih katekumena priprava za krštenje i pokore. Uskrsna je nedelja svetkovina. Jednako tako početak ciklusa Pentekoste koji se zaključuje svetkovinom duhova. Prvih 8 uskrsnih dana čini uskrsnu oktavu. Od 4. Lateranskog koncila 1215. uvedena je obveza da se vjernici najmanje jednom u godini moraju ispovjediti, a o Uskrsu pričestiti. Tijekom srednjeg vijeka nastavljena je tradicija slavljenja uskrsnog bdjenja. Od 14. stoljeća ono što je bilo pomicano sve do jutarnjih sati na Veliku subotu.
od 1951. opet se moglo, a od 1956. moralo držati od Velike subote na nedjelju Uskrsa. Dobro. U zadanoj, u zapadnoj liturgiji uskrsnom bijednje obuhvaća blagoslov ognja paljenjem svijeća na ognju. Bijenje i ophod kroz crkvu nastavlja se podužim bogoslužjem riječi. Pet starozavjetnih i dva novozavjetna čitanja. Potom obnovom krsnih obećanja i na posljedku Euharistijom. U evangeličkim crkvama glavno se slavlje održava na uskrsnu nedjelju. U novije doba sve više zajednica prakticira uskršnje bijenje. U istočnoj liturgiji uskrs se slavi vesperama 15 starozavjetnih čitanja i nedjeljom jutarnjom službom Božjom, koja uključuje proceziju sa svijećama. U početku tu najvažniju kršćansku temu nisu ni bizantska ni zapadna ikonografija prikazivale samim trenutkom Kristova ustajanja od mrtvih, već su ideju uskrsnuća predočavale na druge načine. Bizantska obično motivom silaska u limb, zapadna molitvom svete žene na praznom grobu. Tek u 12. stoljeću u kontinentalnoj Europi, a u 14. stoljeću i u Italiji javlja se ikonografski motiv Kristova ustajanja iz groba. Posebno je čast u doba renesanse. Rafael Tintoretto i drugi slikari koji su slikali taj motiv. U hrvatskoj tradicijskoj kulturi očita je isprepletenost katoličkih crkvenih obreda s tradicijama drugoga podrijetla, posebno predkršćanskim običajima i obredima vezanim uz proljetno buđenje prirode i slavljenje nove godine. Kompleks uskrsnih običaja počinje cvjetnicom u crkvi blagoslivljanje grančica, kod kuće su se zaticale za stropnu gredu, raspelo ili sliku i pčelama. Te su se nosile sliku sveca kao blagoslov i zaštita od groma. Te su se nosile k blagu i pčelama. Za nevremena koristile su se u magijskim činima. Vjerovanje u zdravonosnu moć vode, cvijeća i zelenila dolazi od izražaja u djevičanskom običaju kićenja zdenca u noći u oči cvjetnice, umivanje u vodi svijećem radi ljepote lica i zdravlja na samu cvjetnicu. I Veliku subotu kada zazvone zvona, te u polijevanju vodom na uskrsni ponedjeljak. U Velikom tjednu pripremalo se za nastupajuće blagdane, uređivala se kuća, pripremala hrana i odjeća, bojila i ukrašavala jaja pisanice. Od Velikog petka kada utihnu crkvena zvona pa do njihove ponovne upotrebe na Veliku subotu, mještani su se pozivali na molitvu i u crkvu čegrtaljkama. U Velikom tjednu rašireno je bilo uređenje, udaranje prutovima po crkvenim klupama, šibanje, tući barabana, tjerati korizmu. A negdje su mladići šibali djevojke ili djevojke mladiće, što se tumači kao prijenos vitalne snage mladoga granja na ljude. Običajni su bili pjevanje crkvenih pučkih napjeva i procesije. Post i nemr završavaju svečanim blagoslovom jela u crkvi.
i njegovim blagovanjem u obiteljskom krugu na sam Uskrs. U nekim krajevima uobičajenje to je bio crkveni blagoslov vatre i obnova kućne vatre te paljenje uskrsnih krijesova. Vazemski obredna vatra u Kajkavskoj Hrvatskoj poznati su bili obhodi raspetnika, križičara, mlađih muškaraca sa spelom i bubnjem. Na uskrsni ponedjeljak, nakon dugoga vremena, odricanja od zabave i plesa, korizma ponovno je započinjao društveni život. U sjevernim i jadranskim dijelovima Hrvatske poznata su uskrsna kola, kolanje. Evo, dragi moji, to bi bilo ukratko to o blagdanu Uskrsa, odnosno svetkovini Uskrsa ili nedelji uskrsnjeg Gospodinovog uskrsnuća. Vidimo se u sljedećem videu. Hvala Isusi Marija.